Evo, hvala lijepo, ja vas sve pozdravljam, zahvaljujem se na dolasku. Bila je samo tema izvanredna tiskovna, a reći ću vam zašto. Naravno, nema veze sa izborima, zato smo danas ovdje, ali ono što sam očekivala da će se dogoditi nešto kasnije, dogodilo se danas. Radi se o našem projektu forenzike, najavljivanom projektu, znači po javno-privatnom po modelu javno-privatnog partnerstva, i mi smo vam ovdje u materijalima dali priopćenje za medije Centra za investicije i energetsku učinkovitost i njihovo priopćenje koje govori da je danas 29.5. izašao međunarodni javni natječaj, odnosno poziv za privatnog partnera za izgradnju forenzike u Popovači. Ovo je prvi projekt koji je u potpunosti pripremljen u provedbi i u skladu sa svim novim zakonima javnog privatnog partnerstva. Vlada Republike Hrvatske još u travnju 4. mjesecu 2012. donijela je okvirni program, potvrdila ove i znači izgradnju, dogradnju i rekonstrukciju javnih građevina prema ugovornom obliku javnog privatnog partnerstva. Ovdje ćete vidjeti da se radi o jednom cijelom paketu projekata sa razine države. Najveći projekt u tom paketu je forenzika u bolnici Popovači, 16,5 milijuna eura, odnosno sa PDV-om 241 milijun kuna. Ono što je sada za čekati, znači očekujemo u 9. mjesecu odabir, imate i natječaj koji možete, on ima više od 20 stranica, pa ga mi nismo skidali, to možete sami. Javno-privatno partnerstvo, rok izgradnje je 2 godine, to znači da bismo mi za 2 godine imali novu forenziku, novih 11.000 obnovljenih 5.600, okvirno govorimo mjesta u forenzici, i dobili najveći i jedini forenzični centar u Republici Hrvatskoj. Ponavljam, javno-privatno partnerstvo 90% financira Ministarstvo zdravlja Republike Hrvatske, 10% potpisala županija, s tim da imamo dogovore, nismo još potpisali, da naših 10% preuzme Ministarstvo pravosuđa, koje inače plaća forenzične pacijente. Evo, tako da možemo reći, županija je dobro procijenila i donijela odluku. Platili smo izradu glavnog projekta 3 milijuna i 200 tisuća kuna. To je naš ulog. U pravo vrijeme kandidirali i evo, čak i prije očekivanog vremena proces je završio. Znači, svih priprema po novom zakonu kojima smo mi jedini u pravilu udovaljali, i u ovom paketu je i raspisan međunarodni javni poziv. Znači, vi znate da javni privatni partner nema obvezu poštivati zakon o javnoj nabavi kad ide u izgradnju, tako da će on odmah pri odabiru sigurno i kad se javi na ovaj natječaj biti pripremljen sa izvođačima i nećemo morati čekati još nekoliko mjeseci onda za početak radova.